Dobar dan, lijep pozdrav svima. Hvala vam što ste se odazvali na ovu preskonferenciju oporbenih klubova. Voljeli bismo danas razgovarati o temi poticanja na nasilje govorom mržnje u javnom prostoru, što je vidljivo iz slučaja prijetnji smrću pravobraniteljici za ravnopravnost spolova Hrvatske. Naime, nakon što je podnijela kaznenu prijavu DORH-u protiv osobe koja je i ugrožavala prava i ugrožavala živote hrvatskih građana, pravobraniteljica za ravnopravnost spolova proživljava i doživljava prijetnje po život. Smatramo to krajnje neprihvatljivim u nekom društvu koje želi za sebe reći da je moderno u 21. stoljeću u zemlji članici Europske unije. Smatramo da svjedočimo doslovno degradaciji hrvatskog društva. Nadamo se da će sve institucije, uključujući i DORH i policiju, reagirati promptno i revno, ne samo u cilju procesuiranja govora mržnje prijetnjama nasiljem, nego i u cilju zaštite žrtve, ali i zaštite same institucije, jer je prijetnja čelnici institucije jednaka prijetnji samoj instituciji. A ako nezavisne institucije u Republici Hrvatskoj ne mogu djelovati bez straha, onda se dovodi u pitanje i sam njihov rad. Teško se oteti dojmu da se cijela ova situacija na neki način nije, nažalost, mogla i predvidjeti. Kad pogledamo malo šire događanja u hrvatskom društvu u neko zadnje vrijeme, kad gledamo što se sve piše na nekim portalima, što se događa subotama na glavnom hrvatskom trgu u gradu Zagrebu, kad sad svjedočimo i ovim prijetnjama nezavisnoj instituciji u Republici Hrvatskoj, postaje jasno da se dešava da određene osobe i grupacije svojim djelovanjem postaju doslovce nepogoda u hrvatskom društvu sa katastrofalnim posljedicama. Da se događa retardacija, da se vraćamo unazad pa doslovce do kameno doba, to ne može biti prihvatljivo i ne smije biti nesankcionirano. Dodala bih još jednu stvar koja se recimo prošle godine desila, a iznimno je sada, pokazuje se nažalost relevantna. 31. ožujka 2021. godine odbor ministara Vijeća Europe usvojio je preporuku o razvoju i jačanju učinkovitih, pluralističkih i neovisnih nacionalnih institucija za ljudska prava. Između ostalog, ta preporuka kaže da je potrebno zaštititi nacionalne institucije od prijetnji i zastrašivanja zbog djelovanja. To je upravo ono što se danas događa nezavisnoj instituciji za zaštitu prava hrvatskih građana. Gospođa Ljubičić je postupila u skladu sa svojim ovlastima, u skladu sa poslom kojim obavlja kao pravobraniteljica, da bi na kraju završila na vjetrometini užasnih prijetnji i da njezina prava ne brani apsolutno nitko. Izgleda da će čelnice pravobraniteljskih tijela morati postati zaštićene osobe u ovom društvu da bi mogle i dalje neometano obavljati svoj posao, a mi se moramo zapitati kuda naše društvo ide kad je do toga došlo. Zahvaljujem i